Srdačna pozdrava sa stadiona Pejca Pero Pavlović u Babeli. Pred nama prva utakmica polufinala memorijalnog turnira Andrija Anković. Ekipa Gočka koja je domaćin ovog turnira sastaje se sa Hrvatskim sportskim klubom Zrinski Mostar. Prije početka utakmice bila je minuta šutnje za legendu nogometa na ovim prostorima Miroslava Ćiru Blaževića koji je nažalost preminuo u srijedu u svojoj 88. godini života. Zaista je Miroslav Ćiro Blažević obilježio nogomet na ovim prostorima, bio izbornik hrvatske reprezentacije s kojim je 98. godine osvojio brončanu medalju na svjetskom prvenstvu. Zatim je bio izbornik i reprezentacije Bosne i Hercegovine, izbornik reprezentacije Švicarske, sa rezultate ostvarivao sa zagrebačkim Dinamom. Počeo je susret između Zrinskog i Goška, vrijeme je da kažem sastave momčadi. Zrinski na golu, novi čuvar mreže Plemića, to je Marko Marić sa brojem 35, desno je Josip Čoluka, lijevo je također još jedan novi igrač u dresu Zrinskog, debi Josip Plemića, Marcel Ismail Geci sa brojem 14, stoperske pozicije Slobodan Jakovljević, Matej Sedić, ispred na njih dva vezna igrača, Silvio Linković, Petar Sučić, iza napadača Antonio Ivančić, još jedan novi igrač Zrinskog, zatim na krilnim pozicijama desno Mario Tičirović, lijevo Mario Ćuže i u vrhu napada Nemanja Budija. Na drugoj strani za ekipu Goška na vratima sa brojem 12 je Adam Bobić, 6 je Rijad Šuta, 8 Nihada Šero, 9 Esmir Hasukić, 10 Luka Nižić, 11 Mateo Ravnjak, 14 Siniša Dujaković, 16 Josip Miličević, 18 Dejan Zarić, 24 Aleksandar Radulović i broj 25 Adešina Abdulfataji. Sada napada Zrinskog, Tičirović kod lopte, pokušaj da troj igra Ivančića, Ivančić vraća loptu natrag, odnosno pokušaj da vrati loptu natrag prema Jakovljeviću, zagradio to Fataji, bit će ubacivanje sa strane za ekipu Goška. Zanimljivo Zrinski napad, prošlo je na 32. izdanju memorijalnog turnira Andrija Ankovića sastali u finalu, Zrinski je slavio rezultatom 4:0. Tičinović, Malek Inošić i dva puta Franko Sabljić bili su strijaci u tom finalu za ekipu Zrinskog. Inače, u polufinalu Zrinski je bio uspješniji od ekipe Neretve 2:0, dok je Goška priredio iznenađenje poraživši ekipu Tuzla City-a rezultatom 3:1. Inače, iako odličio danas
stoperski par, kao i u prethodnim utakmicama za Zvezdu i Sofijom, da Barišić je imao određenih problema sa ozljedama, pa i njih dvojica skoro će se uključiti u trenažni proces. Zvezda je bila 5 pripremnih utakmica, ostvario 5 pobjeda, u prvoj utakmici porazio ekipu Kruševa 10-1, zatim porazio Kroaciju Zmijavci 2-1, ekipu Fiona Zlatne Moravce iz Slovačke i sada je to 11 teraca. To 11 teraca bio je Čužat u duelu sa šutom i došao prvi do lopte ispred stopera Gorka. To je udarac sve točke za ekipu Zmijavci. Šesta minuta susreta. Nemanja Bebija je pogodio iz 11 terca. Na klupi kod ekipe Koška je Denis Ćorić, kod Zrinskog, nisam to na početku rekao, Krunoslav Rendović, Tomislav Raguž, Belibor Pudar su još u stručnom stožeru domaćina, kod Zrinskog Saša Sabljak i Romeo Mitrović. Ocivan je sa strane za ekipu Koška, sa brojem 14 je Siniša Dujaković. Iskusan igrač, 160. nastupa u Osoborca, Siniša Dujaković. Kozare. Pritisak sada ekipe Koška na posljednju liniju. Zrinskog su izašli naprijed Hasukić, Nižić i Fataj. Ispalgeci,
Sučić. Sučić diže svoju formu iz utakmice u utakmicu. Dosta je bio aktivan na pripremljenim dvobojima za Zrinski. Da je pritisak na obranu Zrinskog. I Tičinović lijepo iznose igrače Zrinskog. Dosta sada prostora za Ilinkovića. Ilinkoviću na lijevu stranu za Čužu. Dolazi iz drugog plana Ismail Geci. Ismail Geci nije uspio prevariti Dujakovića. Pritisak sada igrača Zrinskog na šutu. Dujaković ubacivanje sa strane za ekipu Goška. Počeo sam govoriti nešto pripremljenim utakmicama Zrinskog. Je bio prekid, odnosno Ivan Sterac za ekipu Zrinskog. 10-1 protiv Kruševa, Smijavci. 2-1 ekipa Vilna Zlate Moravce. Pobjeda od 4-1 na Tomislava, 5-1 ekipa Vršca. Poražena rezultatom 3-0, znači Zrinski 100% na kada su u pitanju ove prijateljske utakmice. Pokušao sam da još jednog igrača koji je nastupao za Zrinski, to je Aleksandar Radulović, dobaci loptu pred gola Zrinskog, ako je do lopte došao Ćoluk koji se vratio tu zatvoriti igrača sa brojem 8, Mihada Šeru, najboljeg strijelca ekipe Goška u prvom dijelu sezone. Postigao je Šero 9 golova, inače je u ekipu Goška stigao iz momčadi Goražda. Ilinkovića lijepo za Tičinovića, Tičinović je Ćoluka. Za Bilbiju, Bilbija za Sučića, Čuže. Sučić je odlično za Ismail Geci, Ismail Geci. Novi duel njega i Dujakovića. Sučić prema Tičinoviću, sada Ramljak, dominacija Zrinskog, odmah od prve minute utakmice. Posljedno su pomići jedan gol, još par navrata, bili opasni po golu protivnika. Sada Gješi Jakovjević. Šero osaja loptu. Zatim radi prekršaj Ilinković. Ubacivanje će biti pred gol Zrinskog. Kod lopte iskusni Aleksandar Radulović. Velika koncentracija igrača pred golom momčad iz Zrinskoga. Tu su stigli Fataj i Nižić, obočaj za šutu. Pored njega je bio Ćoluka, malo previsoka lopta za Rija na šutu. Rekao sam nastupao za mlađe kategorije Zrinskoga, Rija na šuta, zatim otišao u ekipu Posušje, gdje je uspio skupiti 13. nastupa u Premier Ligi Bosne i Hercegovine, uglavnom ulazio sa klupe za pričuve. Ove sezone član ekipe Goška u 14. nastupa postigao i 2 gola. Goška u prvom dijelu sezone primio samo 5 pogodaka. Zaista velika dominacija ekipe Goška u prvoj ligi federacije. Niti jedna ekipa nije nešto slično uradila u proteklim sezonama u prvoj ligi federacije. Ono što je Zrinski radio prošle sezone u Premier ligi, kada je zaista na impresivan način došao do naslova prvaka Bosne i Hercegovine, to sada radi Goško prvoj ligi federacije, no moram to reći u puno skromnijem društvu prvoligaša, jer zaista je dojma da je u prvoj ligi federacije ipak kvaliteta u osjetnom padu, iako naravno treba zaista odati priznanje za ekipu Goška za ove sjajne rezultate i za trenera Denisa Ćorića, koji zaista odlično vodi momčad. Denisa Ćorić koji je uspio uvesti ekipu Posušje u Premier Ligu Bosne i Hercegovine. Matej Sjenić. Fataj je tu sam, ima presingu na dva stopera Zrinskog. Jakoljević. Sjenić uspio zadržati loptu Ismail Geci, no Dujaković
Pavlović ipak dolazi do nje. Taj Zavić, Zavić Radulović na trak za Bobića. Iskusni čuvar mreže Koška, Anden Bobić. U prvom dijelu sezone uspio je čak u 10 utakmica sačuvati svoju mrežu, primiti samo 5 golova. Dujaković, novi duel njega i Čuže. Zavić, Luka Nižić nastupao za ekipu Ljubuškog u Ljubuškoj federaciji Skupine Jug, postao i najbolji strijac toga natjecanja, onda kratko vrijeme proveo u Grčkoj u drugoj ligi. Vratio se u Bosnu i Hercegovinu već drugu sezonu, nosio se ekipe Goška. Sada prekršaj Mateja Sedića na sredini terena. Zavić za Dujakovića, Dujaković Spargeci ispred Hasukića, zatim Sučić, Spargeci uspjeva izbaciti loptu. Marcel Spargeci, inače koji je stigao iz ekipe Tirane, ima i 2 nastupa za reprezentaciju Albanije, više od 120 nastupa u dresu Tirane. Trebalo bi biti pojačanje za tu lijevu stranu, za poziciju lijevog boča. Upravo moja dijelu sezone na toj lijevoj strani je uglavnom bio Almir Bekić, koji još uvijek nije odirao niti jednu utakmicu u pripremnom razdoblju. Još uvijek bori sa ozljedom Almir Bekić. U prethodnim utakmicama na toj poziciji smo uglavnom gledali Kerima Memiju, pojedinim utakmicama i Kerima Memiju. Josip Miličević sada ispred Pičinovića. Ramljak je na poziciji Ljubočnog. Još jedan nalovak koji je prošao kroz obodinsku školu Zrinskog. Mada nogometaš 21 godina. Standardan na toj poziciji lijevog bočnog kod ekipe Goška. Znate, za pravilo Premier Lige Bosne i Hercegovine, prema kojemu od početnih 11 u prvom poluvremenu utakmice moraju biti 2 nogometaša u kategoriji u 21. Tako, u prvoj Ligi Federacije klubovi moraju u prvih 11 imati 3 nogometaša. Tako da je ova liga postala dobra za afirmaciju mladih nogometaša. Gošk u svom kadru ima veliki broj mladih nogometaša, tu su i na stoperskim pozicijama Miličević, Šuta, zatim Ramljak, nešto iskusni u ekipi Goška su Bobić, Radulović, Dujaković. Spoj je mladosti iskustva ekipa Goška, kao naravno i Zrinski, koji u svojim redovima ima veliki broj mladih kvalitetnih igrača. Danas u prvih 11 i Linković i Sučić. Imamo tu na klupi mlade Brekala, Sabića, Prskala, Stanića. Tu je i vratar Topić, te mladi Marko Kozina. O se govorima dok se ništa značajnije ne događa na Travnjaku stadiona u Gabeli. Paša nije u idealnom stanju, no to je i za očekivati s obzirom na vremensko razdoblje u kojem se nalazimo. Odlično bacivanje za Hasukića, ispred njega Ismail Geci. Hasukić za Dujakovića, Dujaković dobro bacivanje, no dobro postavljen Senić. Prva opasnost pred golom Zrinskog, to je 19 minuta utakmice. Ismail Geci
ćete notagati Nižiće i Linkoviće, nekako straca igrača na malom prostoru, pa napravite ka Zanovičevića, Zarić, ljepotez Dejana Zarića. Prijat šuta, Radulovića. Ispajgeci sada dosta prostora za Čužu. Čuža uspio proći Radulovića. Ali pekša i Aleksandar Radulović, no, korektno se ispričava zbog ovoga starta. Senić, Jakolić, iza njega, dobra polusezona, 3 gola. Dobar u defazivnim, ali i ofazivnim zadacima, Jakolić, sada je ovaj nešto loše teren učinio svoje, nije uspio primijeniti loptu Čoluka. Čužaj je to prije loptija Čužaj, ima na desnoj strani Tičinović, Čužaj pak vratio se Ramljak. Uspio osvojiti loptu za Goška Hasokića. Ismail Gec izbacio loptu. Dijaković Nižić. Dijaković presjeka dodavanje Čuže. Sučić. Sučić je sjajan potez za Sučića, zatim i Ivančić kroz nogu protivnika. Šuta za Bobića. Zarić. Dujaković je pobjegao s loptom van terena, Siniša Dujaković. 22. minuta utakmice u Gabeli. Polufinale memorijalnog turnira Andrija Janković. Zrinski golom Nemanja Dudije iz 11 terca u 6. minuti vodi rezultatom 1:0. Ola igra Trnića u dosadašnjem tijeku utakmice, to je bilo zaočekivati s obzirom da se radi o susretu vodeće momčadi prve lige i vodeće momčadi prve lige federacije. Sada na 14. je Siniša Dujaković. Sada Radulović. Radulović, pritisak na njega radi Dubija i sada nije siran prekršaj. Dubija ima dosta prostora, Dubija pogađa šutu. Previše je držao u prethodnoj situaciji loptu Radulović. Izgubio loptu za Goška. Sada Sučić. Sučić. Čovjek prema Bilbiji, Bilbija ne može da lopte prije vratara Bobića. Turnir u Gaboli već 33. put igra se uspomena na Andriju Ankovića, sjajnog nogometaša koji je rođen 1937. godine u Gaboli. Nogometaša koji je u mlađim kategorijama nastupao za ekipu Goška. Na svojoj nogometnoj karijeri nastupao za Neretvu iz Metkovića, sjajne partije pružao u dresu Hajduka, još je igrao u Njemačkoj za ekipu Kaiserslautern. Zanimljivo da je kao trener radio u Nišu i Hajduku, a imao je i 8 nastupa za reprezentaciju Jugoslavije. 8 nastupa postigao 1 gol, je napadač koji je zaista bio majstor u svom protivničkom 16 tercu. Zanimljivo da je Andrija Janković, koji je nažalost preminuo 1980. godine, nastupio i na olimpijskim igrama 1980. u Rimu, kada je reprezentacija Jugoslavije stigla do zlatne medalje. Čvrst duel tu za ot liniju Nižića i Sučića. Senić prilazi mu Sučić. Sučić je kombinacija sa Bilbijom, lijepo Bilbi ostavlja za Sučića. Nema ni Bilbija, najbolji strelac Premier lige u povijesti. Najbolji strelac Premier lige i nakon prvog dijela sezone postigao 10 golova.
iz Belgije. Čuže odlično na drugu stranu za Jakovljevića. Čeluka. Čeluka nema rješenja. Lopta natraga ponovno za Jakovljevića. Senić je iz Belgije. Nešto slabiji prijema Albanca. Zavić je. Šuta. Bobić je samo za Miličevića. I dalje pritisak Tičinovića, Bilbije, Ivančića. Posljednju liniju obrane ekipe Goška. Linković je Bilbija, Ivančić je Tičinović, lijepo kombinira igrač iz Rinskog. Čoluka je pokušao iz prve da ubaci loptu, teško je to zaista učiniti po ovom terenu. Sučić je Semić, ispan Geci, sada svi igrači jedne druge ekipe na polovici koja pripada ekipi Goška, Marić. Bez posla do sada Marko Marić, rekao sam Novajlija u dresu Zrinjskog, stigao iz Grčke iz ekipe Atromitosa. Inače, njegovi roditelji su porijeklom iz Hercegovine, a rođen je u Beču. Sada pokušaj Bilbije prema Tičinoviću. Sada su sudar Čoluke i Linkovića. Hasukić ostao je ležati Tičinović, Hasukić. Sada će biti u redu sa Silvijom Linkovićem, prvom dijelu sezone njegove dobre partije. Ozvijedio se u pogledu s ekipom Tuzla City-a, tako da posljednu prvenstvenu utakmicu iz Rinskog s ekipom Borca nije igrao. Bio je van stroja na početku ovih priprema, sada se polako priključuje momčadi, potpuno je spreman s obzirom da ga već koristi na utakmicama trener Krunoslav Rebolić. Znate naravno da u odnosu na prvi dio sezone kod Zrinjskog je došlo do promjene na klupi. Sergej Jakirović koji je otišao u Rijeku zamijenio je Krunoslav Rebolić. Nastavlja utakmica Ramljaka na kraju za Bobića. Su opasne situacije po teškom terenu, teško zaista ispucati loptu posebno vratarima, čija je ipak pogreška najskuplja. S obzirom da je nakon loše reakcije vratara, obično padne gol. Prav Čoluk i Tičinović je lijepo za Čoluku. Ponovno Tičinović dolazi sada u 16. jedaci Čuže. Tičinović je opet mu otišla preko noge, tako da neće predstavljati opasnost po golu ekipe Goška. Uspio se Goška malo osloboditi onog početnog pritiska ekipe Zrinjskog. Ivančić je sada za Čužu. Čuže pod njega je šuta. Uspio ga je zaustaviti šuta za trenutak. Čuže, Sučić je blokira ga. Blokirao ga je Luka Nižić, no drugi pokušaj je Petar Sučić. Bio je zaista opasan, otišlo to malo pored gola ekipe Goška. Diže svoju formu Sučić sa odmakom sezone. Na početku sezone nije ni bio starter kod ekipe Zrinjskog, no podizao je formu, poradio na nekim elementima svoje igre i zaista Petar Sučić izgleda veoma dobro, posebno u ovim pripremnim utakmicama. Dujaković je to prva šeri, dobra reakcija Koljevića, Senić. Senić je zanimljiv igrač koji je nekada nastupao za ekipu Goška.
Bosni i Hercegovini još igrao za ekipu Sloke i Ljubuški. Udrinski stigao iz Varaždina. Varaždina koji je ove sezone u Supersport HNL-u najugodnije iznenađenje. Marić je zatim Jakovljević. Široko stoje stoper iz Rinskog. Sučić je Ivančić. Lepo za Smagjeci. Smagjeci Zarić je došao za trenutak do lopte. Točno pola sata igra iza nas. Doboli Rinski Goška igra 0 gola. Bilbije sa 11 metara iza 6 minute. Polufinalni objed memorialnog turnira. Turnira Andrija Anković. Nemanje Bilbije, ostaje prednost Rinskog, 1-0.
situacija navijača koji je nastupao za ekipu Željezničara. Nije se u Željezničaru uspio nametnuti na poziciju prvog napadača, stigao u ekipu Goška. Dujaković je Zadić. Lijep potez Nižića. Jesk već za 8 ili 9 dana igra prvu utakmicu u nastavku sezone. Radi se o ogledu u okviru Kupa Bosne i Hercegovine. Jeski koji će svoje domaće utakmice na početku nastavka sezone igrati na stadionu Bare u Čitluku. Igra u Kupu protiv ekipe Laktaša. Zatim slijedi ogled u prvenstvu protiv ekipe Sarajeva. Još nema službene potvrde kada će Zrinski Laktaš igrati u Kupu. Hoće li to biti termin subota ili nedjelja? Će biti dnevni termin s obzirom na situaciju kako stadion Bare u Čitluku nema reflektor. Dujaković je odličan potez sada Nižića, Nižić je opet u udaracu, Nižić lijevo mnogo, Nižić je odlično se postavio, Jakovljević je izblokirao njegov udarac. Čoluka prema Tičinoviću. Uspio je par navrata za prijeti golu Zrinskog Goška. No, prije nekih 30 sekundi Jakovljević je pokazao još jednom što je jedan od najboljih stopera u prvoj ligi već par sezona. Poštovna reakcija, sjajan blok kod pokušaja udarca Luke Nižića. Šutak riješi sada Ilinković. Ilinković je Dadulović je osim Zrinski nastupao iz ekipu Borca i sa velikim iskustvom je Aleksandar Radulović. Zadić ne može od Dujakovića. Još nešto manje od 8 minuta do isteka prvog poluvremena. Ivančić je lijepo prije lopte Ivančića, kombinacija sa Bibijom Ivančića. Ivančić je odlično na desnu stranu za Čoluku. Čoluka prilazi Milinković. Čoluka uspio igrati sada Tičinovića. Tičinović brani Marito Bobić. Mario Tičinović u prvom dijelu sezone 11 nastupa. 2 gola, 1 asistencija. Inače, Mario Tičinović ima danas 31 godinu. Za mladu reprezentaciju Hrvatske skupio je i 10 nastupa. Igrao za Hajduk, Lokeren, također u Danskoj za ekipu Noćelanda. U Danskoj je postao prvak Danske sa Hajdukom u svoju kup Hrvatske. Što se tiče njegovih trofeja, tu je naravno i osvojen nas prvaka sa ekipom Zrinskog. Ismail Geci. Semić. Ima još dosta vremena da starta nastavak sezone u prvoj ligi federacije. Prva liga starta za 15 dana, a za 21-22 dana starta natjecanje u prvoj ligi federacije, tako da ostaje još prostora za napredak u igri, za napredak u fizičkoj spremi nogometaša Goška. Dujaković. Hasukić. Hasukić. Smagec
spješni u duelu Bilbije. Bilbija sjajan potez za Nemanje Bilbije. Ilinković lijepo za Ivančića. Ivančić je. Ivančić peva Bilbije. Ivančić je izbacio loptu. Sučić je. Nastavak napada za Zrinski. Sučić je. Prolazi Petar Sučić. Šero. Je tu povlačenja. Nihada Šere. Navljeg slijedca ekipe Goška u prvom dijelu sezone. Nihada Šero. 14 nastupa. 5 golova, 4 asistencije. Prije ekipe Goška igrao za Goraž Dedinstvo, Simbalu, Travnik, Bosna Visoko. 24 godine ima Šero. Mlada je otačno promijenio veliki broj klubova. Ivančić je kod lopte. Na prilika za obočaj je pred gol na Goška. Zrinski se pokazao kao izuzetno opasan u prekidima u ovim utakmicama priprema. Primjerice pred ekipe bio Zlate Moravca, 3 gola iz prekida. Sada Ivančić je za Jakovlić, Jakovlić uspio izbaciti loptu Bobiće. Ispan Geci, Ispan Geci. Za Tičinovića, Tičinović je za Marića. Sučić je, Sučić lijepo na desnu stranu za Ćoluku. Ćoluka, odnosno to je bio Ilinković, nesporazum sa Ćolukom. Miličević je, Miličević ide lopta prema Šeri, Šero. Bilo na njega i Jakovljevića. Ramljak, Šero, Zarić. Na desnu stranu za Bujakovića. Smaljecija stigao u loptu Ćuže. Siniša Bujaković je pred dvije sezone, 14 nastupa, 1 gol. Prije Goška nastupa za Kozaru Borac, za ekipu Metalegija. Naravno, najveći dio svoje karijere po ekipu Borca iz Banja Luke. Sada dosta prostora i odnosno nesporazuma Ivančića i Sučića. Još sada Zanić je Bilbija na desnoj strani ima. Ima Tičinovića. Ponovo Radulović je gubi loptu. Tičinović je. Ćoluk, ali će obočajati Ćoluk je prema Bilbi, šuta ponovno izbacio loptu. Hasukić je, Hasukić je lijepo za Nižiće. Nižić je odlično obacivanje za Hasukića. Može biti opasno pred golom Zrinskog, Hasukić je ispunjen ga ispod Geci, Nižić je ipak prejako je ovo odigrao Luka Nižić je, ljuti sam na sebe, no presek ohrabrenja sa klupe ekipe Goška od strane trenera Denisa Ćorića. Denis Ćorić je koji osim Goška i već je spomenutog Posušja kratko vrijeme vodio ekipu nogometnog kluba Široki Brijeg. Samo završno prvog dijela, Zrinski glavnom bolji protivnik od Goška, no uspjeli su i igrači Goška u par navrata doći u situaciju da ugroze gol Zrinskog. Šuta ispred Bilbije. Ismail Geci. Bilbija. Nežić, Zarić. Dujaković. Ispaljeci za Marića i dobio tu udarac od Fataje.
Zarić. Siniša Dujaković, tu je sa brojem 24 Aleksandar Radulović, koji će ipak ubaciti loptu pred gol Zrinskog. Radulović, na prvoj vratnici je Nižić, Jakovljević je najviše u skoku i kraj prvih 45 minuta u gabeli. Zrinski Goška, gol Nemanje Bilbije iz 11 terca u 6. minuti za prednost u prvom susretu polufinala 33. memorijala Andri Janković. Poštovani gledatelji, toliko za sada i naćemo se u početak nastavka. Do tada, lijep pozdrav. Test 1, 2, 3, test 1, 2, 3.
Pica. Goška koja će po finale memorialnog turnira Andrija Anković. Nakon prvih 45 minuta Rudinski ima prednost 1:0, već u 6 minuti pogodio je Nemanja Matija sa 11 metara. Imao je Rudinski dominaciju, početnih 20-25 minuta, onda se ekipa Goška mogla osloboditi pritiska aktualnog prvaka Bosne i Hercegovine, u nekoliko navrata doći u opasne situacije pod golovima neskrupno prave intervencije vratara Marka Marića. Nije bilo, odnosno nije bilo uopće potrebe za njom. Na otvaranje nastavka, preudarac iz kuta za Zrinski, izvodi Sučić, Sučić na prvu vraticu, prevencija šute, Linković, prilika za Sučića, jednog od aktivnijih Zrinski prvom dijelu, Sučić sada dobar bačaj, Sučića Fataji u skoku, Jokoljović prema Seljiću, i opasnost da pred golom od Boška je izbacio loptu prema Hasukiću. Uz malo zadrške, ipak svira na prekršaj nad Espilom Hasukićem. Kratutih pojedinaca u ekipi Boška u prvom dijelu sezone izme Hasukiće. Imao je 4 asistencije, Hasukić u postići 5 golova. Intervencija sada Ismail Gecija sa uspada Nižića. Sučić Senić. Sučić, ne, Sučić ono, pa kad bježimo lopta, zbacila se u agresija, pritisak igrača Goška. Kasukić, Pilaci Dujakoviću. Zarić. Zarić za Milinkovića, Miličević ima dosta prostora, 14 njegovih nastupa u prvom dijelu sezone. Miličević i siguran Marić, čaj Ramljak, gola Zrinskog. Jakovjević, prelazi Sučić, Sučić odlično za Senića. Senić ima ispargeci, nema promjena ni kod jednih, kod drugih na otvaranju nastavka. Kod Rinskog gospodina, znači na kadru, Lupi za priču na Sučić, Zato Topić, Suša Brekalo, Jukić, Mandić, Savić, Prskalo, Stanić, Juranović i Kozina. Čoluka iz teške situacije uspio na vlasti prostu. Sigurno Bobić, pa se igra utakmica za treće mjesto, da 13 sati, finale 15, tako će sigurno igrači koji danas nisu bili u kadru jedne i druge ekipe, dok bi bilo po sutra. Vidjet ćemo kako će treneri rasporediti minutažu. Čuže, na njemu je bio jedan sterac, starta šute. Činović, Činović, intervencija Miličevića. Ramljak i Linković. Linković. Šerov, čokolazi Mihat Šerov. Pata i od gradi od Oljevića, Senića, može dobiti. Hasukića. Sviran je prekšan da Fatajim. Boško u prvom dijelu sezone u poligraciji 42 boda,
14 pobjeda, jedan poraz, gol razlika, sjajnih 34 naprema 5. Zanimljivo drugo plasirana Zvijezda, zaostaje za Goškom velikih 12 bodova. Ismail Gepsi za Marća, Marć za Zekoviće. Čoloka. Za Čoloke, Sučiće. Sučiće, Šero. Dujaković je drugog plana, Dujaković je odločio za udarac za ispusni Siniša Dujaković. Imao je sigurno boljih rješenja u ovoj akciji Siniša Dujaković. 5 minuta igre iza nas u nastavku. Miski Boška još uvijek rezultata iza 6. minute. Miski došao do prednosti. Nemanje Bilbije sa 11 metara, Šajkasovića sad nad Ismail Gecije. Jakoljević Sučić se vratio između dva stopera da organizira napad ekipe Zrinskog. Ivančić Čuže. Koljović se tako učio napad, Koljović, Kočinović, Čoluka. Pokušao je da se uposli Ivančić. Tako je tako. Miličević je u lopte. Miličević je zanimljiv igrač. Druge godine. Često duela Ramljaka i Čoluke. To je Čoluka sigurno jedan od najčvršćih igrača u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Sada je Ramljak ipak nastaviti utakmicu. Senić. Još uvijek nema promjena ni u drugom sastavu, nema naznaka će biti promjena. S obzirom da se nitko od igrača intenzivno ne zagrijava. Koljović sada rješenje. Taj osa loptu. Šero postavljen na Senić. Čoluka u pripremljenim utakmicama, Gracija Kruševa, postio jedan gol, zatim dvostupiste
Kruševljaca protiv ekipe Tomislava, pobjeda Zrinjskog od 5 naprema 11, zanimljivo da je dva gola dao nakon prekida, i Kruševljac i protiv Slovačkog poligaša, ekipe Gino Zlatko Moravca, za Josipa Čoboku, prekida. Vratit će Kutkinja Čoluku, će ubaciti loptu pred gol. Činović je ubacio loptu Miličević, taj Serić je Linković je ostao na travljaku, pa taj. Senić. Pogotka za Marća. Pitisak Hasukića. Vidim da ste čuli ove riječi, nema ljubije. Stali smo malo, idemo malo jače, to zahtjeva od svojih suigrača, kapetan Zrinjskog Nemanja Bilvija. Jakovljević za Čolu, desnu stranu. Slabije stanje, to sigurno težava. Ili igračima jedne i druge ekipe, Ivančić kombinira sa Čolukom, a na lijevu stranu za Čužu. Spalgeci dolazi do plana, Spalgeci prema za Daru Goduću. Sigurno na intervencija. Radulović prekše Nižićem Ćuže, Žlopto Ivančić i Linković pokušaju na desnu stranu prema Tičinoviću. Prijatora šuta. Nižić je bio neoprezan u situaciji. Linković je sada Tičinović za Bilbiju na ljevoj strani, gdje će uže da se vrati Dujak, će izbaciti loptu. Ivančić je osvoja loptu za Zrinski, Ćuže. Ponovno dobra intervencija Dujakovića. Biće prva promjena na utakmici. Tako sugerira sutkinja ovog susreta Merima Čelik. Taj će izaći od ekipe Goška. Saborajem 7. Na teren će Adana Hrelja. Hrelja koji je također imao dobru polusezonu u dresu u ekipe Goška. 7 asistencija za Hrelju. Kornikasa će izlazi iz igre, tu je sa vremena 19. Eldar Mula Osmanović, sa vremena 13. Četiri Aleksandar Radulović je napustio
Nikita Kuška sa da Čoluka za Bilbiju, Bilbija pušta za Ivančića i Zrinića za Zrinski. Dugo vremena, dobro prilika za Plamiće, kombinacija Čoluka, Bilbija, Ivančić, donosi rezultat. Katić je također izašao iz igre kod ekipe Goške, znači su tri promjene što su iz igre, pa taj Hasokić i Radulović, novi igrači su Sobran 19, 07 Trelja, 19 Ulo Osmanović, mislim da je dozatim 13, Vilja je novi igrač. Pogled na jesnicu Premier Lige gdje je Zrinski na prvom mjestu sa 39 pozitivnih bodova. Za 18 utakmica i u drugom mjestu na 3 boda manje, ali utakmi su više. Na trećem mjestu ekipa Gorca. 33 boda, zatim Željčar 29, Sarajevo 25, Belež 24, Posliš je 23, to za City, Sloga, Navidija, vlastnih ima 17 bodova. Učnik prema ligaša u prvom radijom sezonu, na novom putu da obrani naziv Prvaka. No, ove sezone Želja je Primića, znači do duble krune, s obzirom da su u igri za osvajanje kupa. Mati Senić, Smar Geci, 62. minutovica igra u Gaber. Linković se poskliznuo. Silvio Linković, Zarić dolazi do lopte. Anana Bobić, kod lopte, iskusno čuva da mreže Pepe Goška. Imao jednu dobru intervenciju, kraj prvog dijela, je šutirao glavom, a Bilbija obranio to s pomoću okvira gola brata Bobić. To je pokušaj Jakovića u samoj završci tog dijela. Zanimljivo da još uvijek ništa ne mijenja u svom sastavu trener Rizmog Vaslav Redulić. Počoluka za Sučića, Sučić je u stranu za Čužu, vratio se iz zaleđa mali Čuže. Sučić, Dujaković, Sučić za Seniće. Marić. Ponovno imamo posao danas sa Markom Marićem, ono što je imao Kutinski odradio. Učuva na mreže Rinskog u kadru Plemića, sada imamo 4 metara. Su najiskusniji Antonio Soldo, zatim Marko Marić, dva mlada čuvara mreže, Matin Topić i Roka Pršlja. Sučić, pritisak Nižića, sjajan potresa Sučiće. Skok šuta. Izbacio loptu Dujaković. Dujama šute Ivančića, ostao mladi stoper Boška Travnjak. Bobić, Senić, vratar Marić, Jakoljević,
Ivančiću. Reakcija. Ardaka. Čovjek za Senića, da se prostora trena Senića, Smargeci, Ćuže. Ježića nešto ne svira sutkinja, izbacit će loptu Zariće. Kada je u pitanju pojedinačni učenik Daša Zrinski u prvom dijelu sezone, Nemanja Drbija najbolji strijac sa 10 golova, Mario Ćuže i Slobodan Jakovljević je posljednji su 3, Mandić i Kačinović 2 gola. Ismail Geci drži loptu od novog igrača u sastavu Boška, Adam Hrelje. Hrelja, također još jedan nogometaš koji se mijenio veliki broj klubova. Klupo za Igman Sarajevo, Rudar Kakanj, Vladov Stoboj Kakanj, Siti, Bosno Visoko. 181 nastup, Prvoj Federacije, 19. Premier Ligi. Miličević, Kičević je običe za šutu, mlada stopera, Goška. Čoluka. Čoluka. Sirena prekša je Čoluko. Prilika za Zrinski streki, da će 8 minuta susreta. Od lopte je Ivančić. Uspjeli smo saznati koji igrač sa broj 13. ekipa Goška, koji je David Jurak. Ako su naše informacije točne. 68 minuta za Zrinski iz prekida, Ivančić, Ivančić, Miličević, sjajan čak prije nogometaša, gdje je Zrinski bilo su pored njega. Iza vratara Zrinskog zabijaju se mladi nogometaši, Milića, Paskalo, Sabić i Ivan Jukić. Sučić je, čuje Sučića, dobra intervencija Bobića koji je zasmetao Koljuviću. Koljuvić je uporen lik prodio se doneti gola za Slobodana Koljuvića. Evo novih promjena kod Goška, kod 17 je Roko Bošković. Broj 20 je Antonio Raguž. I broj 26 također igrač koji ga nema, može u službu u zapisniku. Možemo dodati o kojem se nogometašu radi. Zarić izlazi kod Goška, izlazi i Dujaković. Još nekih 20 minuta do kraja utakmice. Popravio svoju opremu od Bobiće. Sučić za Bilbiju, Bilbija
odlično proigravanje za Ivančića. Ivančić prolazi iz drugog plana Ćoluka. Ćoluka nema zaleđa. Ivančić je vratio se natrag. Ramljak je uspio ući do duela. Urak za trenutak sa brojem 17 Boškovića. Ismail Agec je lopte, prvi put u dresu Drinskog, Albanaca Ismail Agec. Opet ovaj dužo najbolje zaštite. Činović je, Bošković je lopte. To sa brojem 20, Toni Ragoš i bolje je prekšaj je Ćoluke. Dobro, ima li je moguće da pogrešam brojem? Pa ne znam. Koga? Okay. Leo Janković je igrač koji je ušao u igru sa brojem 26, to je povratnik u ekipu Boška. Još jedan metaš koji je ponikao omladinskoj školi Zrinskog, odnosno jednim dijelom bio je član omladinskih kategorija Zrinskog. U prvom dijelu sezone nosio dres ekipe Sloge, Sloge iz Doboja. Na vrijeme je igrao iz ekipu Tomislava. Slupo za Posušje. U prvom dijelu sezone za Slogu postigao i dva gola. U četiri sezone je bio dosta aktivan, standardan. Kako je sezona odmicala, izgubio je mjesto startera i odlučio ipak potražiti sreće ovdje u Bošku. Jakoljuvić je za Marića, Marić je za Senića. Marić je. Jakoljuvić je. Tičinović je tu prišao od Ćoluki. Činović lijepo sačuvao loptu. Ramljak Nižić nema zaleđa u ovoj situaciji, ipak malo zadrške. Svira zaleđe Luke Nižića. Senić. Sučić. Sučić za Jakoljuvića, Jakoljuvić odlično za Ćoluku. Tičinović. Utakmica odmiče, tako je teren u slabijem stanju. Kakvom će stanju biti sutra? Da je na programu finalni susret, ali prije toga i utakmica za treće mjesto. U kratko vrijeme, na ovome travnjaku bit će odigrane 4 utakmice. Ćoluka za Seniće. Ismail Geci. Nesporazum Čuže i Linkoviće. Sučić na trage za Marića. Jakoljuvić. Prelazimo Tičinović, pokušaj prema Bilbi. Novi duel šute Ivančića. Sučić, sjajno pregravanje na lijevu stranu za Ćužu. Ćuže pokušao da se uposli Bilbija i na kraju Ramljak izbaci loptu ispred Tičinovića.
još 15 minuta do kraja utakmice. Antonio Ivančić ubacio loptu iz kuta za Zrinski od igrača Goška. Svi su u vlastitom 16 tercu, osim igrača sa brojem 20, to je Raguž. Pored njega su ostali Ismail Geci i Tičinović. Evo nove promjene kod Goška sa brojem 3, to je Veljko Rauš, će ući u igru. Rauš će zamijeniti Luku Nižića posljednjih 15 minuta. Biće i promjene kod Zrinskog, spremaju se tu Prskalo i Jukić. Tičinović uspio prebaciti loptu, intervencija Jankovića. Janković na poziciji desnog bočnog u završnici ove utakmice, igrač koji može igrati i na poziciji krila. Jakoljević. Marić. Marko Marić je 27 godina, ima čuvar mreže Zrinskog. Rođen 96. godine u Beču, rekao sam, stigao iz grčkog Atromitosa. Branio je u Americi za ekipu Houstona. Bio je član Hoffenheima, Hanovera, Rapida iz Beča, sada Bilbija u zaleđu nakon dodavanja Josipa Ćorluke. Zanimljivo da Marić ima državljanstvo Austrije i Hrvatske, sakupio je 5 nastupa za U19 reprezentaciju Hrvatske. Sada Mario Tičinović je izlazi iz igre, Ivan Jukić će na teren. Spreman je tu i Prskalo. Prskalo koji će zamijeniti Silvija Ilinković. Dosta promjena kod Zrinskog. Promjena pozicija, sada je na poziciji desnog krila Ćuže, a lijevo je otišao Jukić umjesto Tičinovića. Janković je, Jurak se lijepo zagradio. Pritisak sada Ramljaka, odnosno pritisak Ćuže nad Ramljakom. Jokoljović je. Sučić, Bilbija za Jukića, Jukić lijepo za Prskala, prilika je sada za Zrinski Prskalo i dolazi lopta do Jukića, na drugoj strani je Ćuže i dalje Jukić. Jukić uspio je Jukić izboriti udarac iz kuta za Zrinski, mislim da je zaradio neki udarac od strane Bošković u ovoj situaciji, naravno nije bilo namjere. Prskalo Jukić kombiniraju. Prskalo, počeo je Prskala na prvu vratnicu. Sučić za Jakoljevića koji ima dosta prostora. Jakoljević, dobro obočaj Jakoljevića. Ivančić, Senić, Bilbija i nije uspio pogoditi Nemanja Bilbija. Šuta je sa gol linije, izbacio loptu. Velika prilika za Zrinski u 80. minuti. Velika prilika za Zrinski u 80. minuti. Šut sa gol linije spriječio
Siguran pogodak, Prskalo ubačaj prema Ćorluk i Ćorluk sada Janković, odnosno Ramljak sa gol linije izbacio loptu, Prskalo, blokiran pokušaj Prskala, iz teške pozicije Ivančić pokušava, zatim Jukić, Jakovljević. Prika sada za kontru ekipe Goška. Senić radi prekršaj. Krinski je u prethodne dvije akcije pokazao kako može biti opasan u prekidima, što je nekako obilježje igre Plemića u ovim pripremnim susretima. Plemići su na pragu i šeste pobjede u šestoj utakmici. Još manje od 10 minuta do kraja utakmice u Gabeli. Miličević je. Jurak. Sočić je odličan u obrambenom dijelu osvaja duela sa Mula Osmanovićem. Jukić. Dobar potez za Ivana Jukića. Nema potporu suigrača Jukić. Bošković, Mula Osmanović. Sučić. Jakovljević. Jakovljević pokušao je prema Ćuži. Već se tu zagrijavaju igrači koji nastupaju u drugom polufinalu turnira. To su igrači Radničkog fudbalskog kluba Novi Sad, prvoligaša iz Srbije, te igrači nogometnog kluba Jadran Luka Ploče. Tu traži pomoć Leo Janković, koji nije davno ni ušao, prije nekih 10 minuta. Vidjet ćemo hoće li moći nastaviti utakmicu Leo Janković. Sa brojem 21 Haris Balavac će ući u igru kod ekipe Goška. Biće i dvije promjene kod Zrinskog. Nikola Mandić će na teren. Umjesto Marija Ćuže, Nikola Mandić kojega trener Rendolić nije koristio u ovom pripremnom razdoblju i ona ima određenih problema sa ozljedom. Dva gola Nikole Mandića u prvom dijelu sezone. Strelac protiv Leotara i protiv ekipe Tuzla Citye. Prskalo, lijep potez Antonija Prskala. Prskalo i dalje s loptom. Ej, ne može lopta doći do Jukića na željeni način. Ismail Geci, zatim Senić, Jakovljević. Biće zanimljivo vidjeti tko će sutra igrati za Zrinski na tim stoperskim pozicijama. S obzirom na izostanak već je spomenuti Magdića i Barišića. Ćorluka uspio stići loptu Josip Ćorluka.
Ramljak. Mali tu rasprava sa pomoćnom sutkinjom. Nije baš neki džentlmen. Mandić radi prekršaj. Još 5 minuta do kraja utakmice. Zrinski na dobrom putu da izbori plasman u finale turnira. Zrinski je najuspješnija momčad na turniru. 7 puta osvojili su plemići memorijalni turnir Andri Janković. Prošle godine u finalu porazili Gošk 4:0. S tim da treba reći da je nakon prvog poluvremena te utakmice rezultat bio 0:0. Jurak za Mula Osmanovića na desnoj strani. Dolazi iz drugog plana Janković. Pokušaj je proigravanja za Ramljaka koji je sada u samom vrhu napada. Senić, Sučić. Sučić malo je nedostao da presječe ovo dodavanje. Tonio Raguž. Senić. Marić pokušaj je iz prve i sada radi prekršaj tu. Hrelja nad Senićem. Sigurno da bi bio dodatno zabrinut trener Rendulić da se još jedan stoper ozlijedi. S obzirom na već probleme Magdića i Barišića. U prvom dijelu sezone uglavnom su Jakoljuvić i Barišić činili stoperski par kod Zrinskog. Zrinskog koji ima najbolju obranu lige. Sada Senić griješi. Prilika za Raguža i sjajna obrana Marića. Sjajna obrana Marića. 87. minuta susreta. Definitivno najbolja prilika danas za momčad Goška. Pokušao je mladi Antonio Ragužno. Marić vrhunskom intervencijom spašava svoj gol. Biće udarac iz kuta za ekipu Goška. Jurak ima priliku za ubačaj. Jurak i ide do lopte Adnana Hrelja. Hrelja ubačaj Hrelje, bio je u skoku tu Bošković, dolazi Mandić do lopte i sada je opasno na drugoj strani. Lopta prema Prskalu i Bobić istrčava sa svog gola. Ćorluka, Hrelja, Jurak, Rauš. Rauš sada griješi, Jukić, Jukić za Bilbija. Bilbija prema Mandiću. Jedan od posljednjih napada za Gošk danas. Mula Osmanović, Ramljak, Bošković, Balavac, Hrelja, i sada Ivančić uzima loptu, Bilbija, bježi lopta Bilbiji, nije uspio proigrati Ivančića, vidjelo se u ovoj situaciji koliko je teren i dosta loše u stanju. Lopta je u najvažnijem trenutku oskočila Bilbi. Hrelja. Hrelja i Sučić i dalje se bori. Sučić da osvoji loptu. Nastavak je napada Ramljak. Odlična reakcija Jakoljuvića ispred Raguža. Raguž. Povratna lopta, tamo je Prskalo koji je najbolje primirio loptu. Blokirana Mula Osmanović. Će stići tu loptu Jukić. Uspio je Jukić stići tu loptu. No ipak sutkinja signalizira da će biti udarac iz kuta za ekipu Goška u 90. minuti susreta. Definitivno posljednja prilika za domaćina da dođe do poravnanja. Ako rezultat bude 1:1, onda će se izvoditi 11 terci.
Hrelja kod lopte, velika koncentracija igrača u 16. tercu Goška Hrelja. Bilbija se vratio, izbacio loptu. Jurak sada za Boškovića, izbacio loptu Mandić. Još 3 minute sudačke nadoknade, igraće se u ovom susretu. Obično ovim prijateljskim ogledima nema sudačke nadoknade, no sada Bilbija dolazi do lopte ispred Juraka. Josipa Ćoluka. Sučić prskalo, uspio se osloboditi šute. Bilbija na stranu za Jukića. Jukić, bježi lopta Ivanu Jukiću, može biti opasno pred golom Zrinskog. Dosta prostora za Hrelju, vratio se Sučić natraga. Tu pomaže Ivančić, Hrelja. Prolazi Hrelja i bit će to prekršaj. Svježi odmorni Hrelja prolazi pored Sučića. Nova prilika iz prekida za Gošk. Ponovno će Adnan Hrelja ubaciti loptu pred gol Zrinskog. Od igrača Goška natrag je ostao sa brojem 4 Pero Đidić, koji je u međuvremenu također ušao kod Goška. Svi ostali su igrači u ili na vrhu 16 terca Zrinskog. Dugo traje izvođenje ovog slobodnog udarca za Goška. Hrelja direktno prema golu ekipe Zrinskog, odnosno vratara Marića, prebacio živi zid Zrinskog, ali i gol Plemića, tako da ostaje prednost Zrinskog, vodi 1-0, Nemanja Bilbija, 6 minuta iz 11 terca. Imali su igrači Zrinskog još prilika u nastavku, ali nisu uspjeli zatresti mrežu vratara Bobića. Kada su i uspjeli prevariti vratara Bobića, tada bi netko od igrača iz zadnje linije, jednom Ramljak, jednom Šuta, uspjeli izbaciti loptu sa gol linije. Ćoluka prema Mandiću. Mandić snažniji duel od Šute. Nikola Mandić, Bilbija ponovno prema Mandiću. Šuta će zagraditi tu loptu. Pritisak sada Prskala, ne može do lopte Jukić, no bježi lopta i Roku Boškoviću. Kraj utakmice u Gabeli, Zrinski je prvi finalista memorialnog turnira Andrija Janković, Plemić su porazili momčad Goška rezultatom 1-0, gola Nemanje Bilbije iz 11 terca u 6. minuti. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti, lijep pozdrav.